dragi moji, ova nam je godina stvarno bila drukčija i posebna, ali nismo se dali. Hvala, dragi Istrijani, što ste brinuli jedni za druge i bili odgovorni. Naučili smo da nas distanca može još više zbližiti. Eko Finjeva škola, veli bravo za naše mami, tati, naše maestri, a naše detasto provi mići digitalni genijalci. Bilo je tu i slatkih pobjeda. Zaštitili smo ga. Teran je Istrijan. Senza confini. A kao maslinarska regija i dalje smo nepobjedivi. Sempre primi. Dočekali smo i Ipsilon. Prva dionica je gotova, a drugo leto smo na Učki. Kapa dohoda svim našim proizvođačima, obrtnicima i poduzetnicima. Nastavit ćemo vas podržavati dalje. Hvala svima koji su izvukli i ovu turističku sezonu. Istra je najbolja i opet šampion i u ovakvoj godini. Veliki respekt i našim gostima. Pokazali su koliko vole Istru, čak i kad je teško pasivati konfine. Bili smo posljednja zelena oaza na karti svijeta. Veliko hvala našem vrijednom stožeru. Hvala svim istarskim glazbenicima i umjetnicima koji su se trudili obojati ovu sivu godinu. Hvala hitnim službama i medicinskom osoblju. Grazie a tutti coloro che hanno contribuito a mantenere in piedi Istri. Bila je kako je bila, a sad zajedno idemo naprijed. Sretni vam blagdani, dragi Istrijani. Da nam sljedeća bude bolja i da se čim prije vratimo na staro normalno. Buon Natale, felice anno novo. Od srca vam želimo puno zdravlja i sreće.